godinu, prati strukturu i formu onoga što su naputci pokrajinske vlade kao drugog suosnivača i glavnog financijera. Financijski plan Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata je složen zato što unutar sebe podrazumijeva sredstva koje se prenose iz prethodne godine, sredstva koja se dobiju od pokrajinske vlade i sredstva koja se smatraju vlastitim prihodom. To je onaj dio sredstava koji mi na natječajima na kojima ne sudjeluju hrvatske kulturne udruge i u suradnji sa drugim institucijama, prije svega prekograničnim, pokušavamo naći određenu količinu novca. Prenijeta sredstva iz prošle godine su u prvoj koloni, u drugoj su sredstva planirana za 2017. godinu, a u prošloj koloni su onda ukupna sredstva. Prema jasnim naznakama iz autonomne pokrajine Vojvodine, mi moramo razložiti naša financijska sredstva u dvije velike skupine. Prvi jesu oni koji se tiču sredstava za institucionalno funkcioniranje zavoda i to je pod arapskim brojem 1 u dijelu rimskog broja 2 rashodi koji unutar sebe pretpostavljaju zarade i naknade, stalne troškove, materijalne troškove, troškove opreme i tekući popravci i održavanje. Prema izričitim naputcima iz pokrajinske vlade, taj dio institucionalnih troškova ne smije biti veći od polovice ukupnih troškova s kojima zavod raspolaže, a pod arapskim brojem 2 na drugoj stranici programske aktivnosti, programska sredstva kako ovdje stoji, jesu ona sredstva koja se troše na funkcioniranje, tj. Na ostvarivanje programskih sadržaja. Vi ste vidjeli da ukupna sredstva koja mi planiramo ostvariti u 2017. godini, ukoliko izuzmemo prenijeta sredstva iz prošle godine, jesu u visini od 11 miliona i 610 tisuća dinara i da, to je ta druga kolona, i da od tih 4 miliona 575 su takozvani institucionalni troškovi, a da su programski troškovi 7 miliona 35 tisuća, to je sve one donacije koje mi dobijemo i ostvarivanjem usluga na tržištu, prodaje knjiga i tako dalje, usmjeravamo na programske aktivnosti. Htio ću samo reći da je financijski plan Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata za ovu godinu rađen na temelju ozbiljnih projekcija kada su u pitanju praćenje troškova koje zavod ima i da je on također jednoglasno usvojen od strane upravnog odbora na sjednici održane 28. prosinca.